Tražiš mir, zelenilo, a da si i dalje 10 minuta od grada. Ovo je jedna od rijetkih lokacija u Zagrebu gdje to stvarno dobiješ. Mala zgrada građena 2007. sa samo 5 stanova, što znači mir, privatnost i normalno susjedstvo. U prizemlju se prodaje trosoban stan od 120 metara kvadratna. Veliki dnevni prostor od skoro 30 kvadrata, puno svjetla i direktan izlaz na terasu, što ćemo sada vidjeti. Inače se stan još sastoji od 2 spavaće sobe, zasebnog toaleta, kupaonice, 2 parkirna mjesta i ostave. A sad dolazimo na najbolji dio stana, a to je ovaj prekrasan vrt od 120 kvadrata. To je ono što ovaj stan čini drugačije. Evo još samo da pokažem spavaći dio stana. Inače, grijanje u stanu je etažno centralno plinsko i cijena ovog stana piše u opisu. Ako ti se stan svidio i želio bi ga vidjeti, slobodno mi se javi. U opisu imaš sve informacije.